U derbiju kola Zrinjski porazio ekipu Borca, s nama je kapetan danas Hrvoje Barišić. Hrvoje, vrovovska bitka nakon 90 minuta, ali važna pobjeda za Zrinjski. Je, evo, za kraj sezone uspjeli smo ostvariti pobjedu, pričali smo o ovome cijeli tjedan, mislili smo da će biti teži teren, evo, uspija izdržati. Mislim da je prvo poluvrijeme stvarno bila ono, nadmudrivanje, imali smo neke šanse, polušanse, nismo uspjeli iskoristiti. Drugo poluvrijeme to crveni karton, ali smo uspjeli izdržati, zabiti gol i eto pobijediti, hvala Bogu. Navijači Zrinjskog nakon utakmice imali su tu natpis mentalitet pobjednika i baš se u ovoj utakmici vidio taj mentalitet pobjednika kod igrača Zrinjskog. Točno to, evo, ja mislim da mi već evo godinama od kad sam ja tu imamo taj mentalitet i Zrinjski svaku utakmicu mora ići na pobjedu i tako se osvaja prvenstva. S igračem manje i željom i voljom smo uspjeli pobijediti, to se vidi na terenu da smo dali sve od sebe, nakrojite i nagradi. Drugi pogodak za tebe u sezoni nakon slobode, sada si postigao gol protiv ekipe Borca, nekako u najvažnijem trenutku. Pa eto, potrafilo se da sam ga ja postigao. Puno puta sam dolazio na prekide pa ne bi udario loptu, ali evo sad jedna šansa, jedan gol. Tako da stvarno mi je nebitno ko će zabiti gol, bitna mi je pobjeda i tako želim da bude do kraja. Zrinjski osvojio jeski naslov, sada sedi pauza, zasluženi odmor za sve nogometaše, naravno i stručni stožer Zrinjskog. Da, evo, i prije ove utakmice smo osigurali naslov, ali smo htjeli završiti polusezonu sa pobjedom. Teška pobjeda, ali slatka.